Današnja tema je zbrinuto stanovanje osoba treće dobi u Evropi. Pojam zbrinuto stanovanje koje je udruga Zlatna Dob stavila sebi kao radni naslov označuje stambene oblike u kojima ljudi, prije svega stariji ljudi, psihički bolesnici, beskućnici, invalidne osobe i mladi kojima su za funkcioniranje njihova života neophodni socijalni radnici, psiholozi, odgojitelji, terapeuti ili osoblje za njegu. Pomoć je takvim osobama prije svega neophodna radi podrške za prevladavanje individualnih problema kako bi se zbrinutim osobama omogućila što veća samostalnost i autonomija. Nas ovdje prije svega zanimaju osobe treće životne dobi sa svim svojim materijalnim, tjelesnim, duševnim i duhovnim i društvenim potrebama. Kad je riječ o Europskoj uniji, a relevantni podaci govore da su sve zemlje podjednako socijalno orijentirane, ali su Švedska i Njemačka ipak odmaknuli tome, u pozitivnom smislu. Vratimo se ipak Njemačkoj. U toj zemlji živi oko 82 milijuna ljudi. Svaki četvrti stanovnik je preko 60 godina dobre starosti. S obzirom na problematični natalitet, Njemačka je u svjetskim razmjerima nakon Japana i Italije treća zemlja po postotku starih ljudi. Unatoč takvom stanju šira, to jest društvena zajednica država i uža društvena zajednica kao što su udruge, je tim ljudima ponudila različite načine kako bi njihov životni standard i smisao života u toj dobi ostao koliko toliko jednak kao i vrijeme pune radne aktivnosti. Klasični starački domovi nisu nudili optimalna rješenja za kvalitetnu skrb i njegu, te su počeli gubiti bitku pred novim idejama. Desetljećima se tražilo optimalno rješenje jer se uočavala neophodnost alternativnih ili inovativnih mogućnosti skrbi i njegu. Alternativne ideje poticale su od pojedinaca i udruga koji su imali dobra inovativna rješenja za kvalitetnu i dostojanstvenu njegu i skrb osoba treće dobi. Uvijek su imali na umu da stariji ljudi do konca života žele ostati u svoja četiri zida i tamo prema potrebi primiti skrb i njegu. Da traže i očekuju više od onoga dobar dan u hodniku zgrade. Oni žele sami odlučivati zajedno s drugima, s istim ili sličnim osobama organizirati svoj život na način kako oni misle da je za njih najbolje. Zato im je potreban, između ostalog, stan bez arhitektonskih prepreka koje također i drugi ljudi s ograničenim kretanjem mogu koristiti, a potom prema potrebi skrb i njega puna 24 sata. Sve je to bilo razlogom da su se počela graditi prilagođena naselja s predviđenim vlastitim stanovima za starije osobe s potrebama zbrinutog stanovanja. U zadnjih 15 godina broj takvih prilagođenih naselja broji se na tisuću. S obzirom na dobre financijske mogućnosti, u takvim naseljima se grade i kupuju dvosobni i trosobni stanovi, doduše i garsonijere. Općine i gradovi ne sudjeluju u subvenciji gradnje jer su to uglavnom privatne inicijative, ali sudjeluju u subvencioniranju i plaćanju kasnije skrbi njege kao i prije odlaska pojedinaca u zbrinuto stanovanje. Zakonodavac je prije 10 godina uveo za sve uposlenike obvezni doprinos za skrb i njegu koji se u praksi pokazao vrlo učinkovitim. Sad je trenutno, ako me dobro pamćenje služi, negdje oko 1,95% od postotka doprinosa za zdravstveno osiguranje. Ovako mi reče jedna vitalna gospođa, stanarka jednog takvog naselja koje sam prije mjesec dana posjetio u Njemačkoj. Znate, to je smirujući osjećaj kad usluge skrbi i njege možete koristiti